Anđelko Igres na orguljama je Gregorijanska shola Varaždinskog zbora Corus Angelicus u Mariji Gorici. Rekonstrukcija spomen parka znamenitih Klančana i proširenje gradskog groblja u Klanjcu. Promocija monografije Ponos ostaje Drage Kozine u Zagorju posvećene 103. brigadi Hrvatske vojske. Obilježen dan mjesnog odbora Šibice i rasprava oko problema zbog južne obilaznice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Umjetnička radionica Heferer nastavlja s festivalom Orgulje Heferer. Svoj trag u 27. izdanju ostavio je Anđelko Igrec na orguljama koje s Gregorijansku sholu Varaždinskog zbora Corus Angelicus i druge obilježio nedjeljnu večer u Mariji Gorici. U Mariji Gorici u župnoj crkvi Blažene Djevice Marije od pohođenja održan je svečani kolaudacijski koncert povodom završetka obnove povijesnih orgulja. Graditelj orgulja 1759. godine bio je Johann Georg Eisel, a obnovila ih je umjetnička radionica Heferer 2021. godine. Umjetnička radionica Heferer prije 7 godina, dakle 2014. je započela sa obnovom instrumentalnog ustroja ovih znamenitih orgulja. Program povodom završetka obnove počeo je izvedbom pjesme Tu pred tobom Šime Marovića, rođenog 1952. godine. Uvod u koncert nije prošao bez Johana Sebastiana Bacha, rođenog 1685. i preminulog 1750. godine, te njegove skladbe Slavim te gospodine. Sve to u izvedbi dviju članica župnog zbora Crkve Blažene Djevice Marije od pohođenja i župnog orguljaša Franje Žagmeštera. Jako mi se svidjela ta crkvena glazba i htjela bih je ponovo slušati. A ti? Meni je jako drago kaj sam bila na tome i zadovoljna sam ta kak sam napravila. Anđelko Igrec na orguljama i Gregorijanska shola Varaždinskog zbora Corus Angelicus izvodili su Bacha pa sve do Frescobaldija. Ono što je predivno na ovako starom instrumentu, dakle obnovljenom sada, starom je evo preko 260 godina star, je to što ima tako puno mogućnosti za igrati se. Crkva u Mariji Gorici zajedno sa samostanom građena je 1517. do 1527. godine. Njezine orgulje vrlo su vrijedne, a sastoje se od 14 vokalnih registara raspoređenih na dva manuala i pedalu. Prekrasnim i dostojanstvenim koncertom nakon 6 godina napokon su puštene u funkciju da svi oni koji dođu mogu ostati oduševljeni kad čuju njihovo bogatstvo. U gradu Klanjcu u tijeku su brojni komunalni radovi, pa se osim asfaltiranja nerazvrstanih cesta i izgradnje nogostupa prionulo i rekonstrukciji spomen parka znamenitim Klančanima. Također kreće se s prvom fazom proširenja gradskog groblja. Grad Klanjec trenutno izvodi radove na nekoliko lokacija u gradu zbog izgradnje nogostupa ili asfaltiranja nerazvrstanih cesta, no to je samo dio onoga što se u gradu planira raditi. Gradonačelnik Zlatko Brlek otkrio je što građani mogu očekivati do kraja godine. Sanaciju dvaju klizišta na području grada Klanjca. Taj natječaj je vredan negdje 350 tisuća kuna. Tu nas Hrvatske vode prate sa 210 tisuća kuna. Dok moram reći, kod asfaltiranja nerazvrstanih cesta na području grada Klanjca od Ministarstva regionalnog razvoja dobili smo kroz natječaj 200 tisuća kuna. Ostalo su sve naša sredstva plus ova europska sredstva. I ono što nas još očekuje i zaista očekuje do kraja godine, to je raspisivanje i prijava na natječaj druga mjera 331 našeg LAG-a. Tu idemo projektirati i graditi dječje igralište u Lučernici. A također ovih dana smo prijavili i projekt na mjeru 741, proširenje našeg, odnosno rekonstrukcije postojeće zgrade za društveno-kulturni centar u gradu Klanjcu. Osim svih navedenih projekata, uskoro se kreće s prvom fazom proširenja gradskog groblja, a u tijeku je rekonstrukcija spomen parka znamenitim Klančanima. Drago Kozina, hrvatski novinar, kroničar i izdavač, autor je nove monografije posvećene 103. brigadi Hrvatske vojske pod nazivom Ponos ostaje. Svečanom predstavljenju nazočili su i župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, te izaslanik premijera i ministra hrvatskih branitelja Špiro Janović.
U termama Tuhelj održana je svečana promocija monografije 103. brigade Hrvatske vojske pod nazivom Ponos ostaje. Pod autorstvom Drage Kozine, na 268 stranica bogatih tekstovima, dokumentima i fotografijama, prikazan je borbeni put brigade. Knjiga sadrži 320 fotografija iz vremena od 1991. do skroz do danas, da tako kažemo, jer smo u monografiji obradili ne samo put 103. brigade, nego kasnije sve što se događalo uz njezine pripadnike i od vremena kada je ustrojena udruga veterana 103. brigade. 103. je naša domicilna zagorska brigada i 6930 pripadnika je prošlo kroz domovinski rat u 103. i prošli su naši dečki mnoga ratišta i veliko je zadovoljstvo kad se pojavite u bilo kojem dijelu Hrvatske i kad nas ljudi pamte kao hrabre. Ovdje nema nijednog od ovih pitomih brega da nije dao nekog hrvatskog velikana. Tako i prije 30 godina ovi ljudi su prepoznali to i stali na branik svoje domovine. Prije same promocije položeni su buketi i zapaljene svijeće kod biste prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana u Velikom Trgovišću. Ova monografija važan je podsjetnik na 103. brigadu, kao i na to da se njihov doprinos nikada ne zaboravi. Obilježavanje dana mjesnog odbora Šibice izazvalo je veliko zanimanje stanovnika. Proslava se pretvorila u svojevrsnu tribinu, a najviše se raspravljalo o problemima koji proizlaze zbog izgradnje južne obilaznice. Prilikom proslave dana njihovog mjesnog odbora, stanovnici Šibica požalili su se gradonačelniku, ali i ostalim gradskim vijećnicima, na probleme koji nastaju izgradnjom južne obilaznice. Muče ih buka i prometna rješenja, a najviše otkupna cijena zemljišta koja je u postupku izvlaštenja po mizernih 15 kuna po kvadratnom metru. Ja sam upravo na inicijativu na Šibičana i poslao određene i dopise na Hrvatske vode, ali nemam snage odluke. Jasno mi je da svakome je njegov komad zemlje najbitniji. Jasno je da postoje dijelom nelogičnosti, koliko god je u mojoj moći, probat ću pomoći sugrađanima vezi na tu temu. A kada govorimo o prometu, napose o dijelu naših stanovnika koji žive s one strane same pruge, radimo na mogućim iznalaženjima koje su u skladu sa zakonom. Među ostalo, kroz posljednjih godinu dana smo se zajedno sa njima borili da se poveća cijena, otkupna cijena zemljišta uz južnu obilaznicu. Smatram da je potrebno da grad nanovo sagleda mogućnost da se osigura pješački prijelaz kod ulice Jure Novoselca, odnosno ispod nove obilaznice. Svečana sjednica je pretvorila se u jednu tribinu, ali zapravo ovo je jedna od rijetkih prilika gdje građani mogu iznijeti svoje probleme. Možda nije baš idealna prilika da na svečanoj sjednici to preraste u jednu tribinu. Kao gradski vijećnik sam u prošlom mandatu i u pretprošlom mandatu, a i sada na prvoj radnoj sjednici, predložio da se obavezno sjednicama gradskog vijeća pozivaju i prisustvuju predsjednici vijeća mjesnih odbora i gradskih četvrti. Uz veliko ulaganje u javnu rasvjetu, predsjednik mjesnog odbora otkrio je što se još u protekloj godini radilo u Šibicama. Mi smo donekle riješili neke probleme. Imamo normalno problem potoka Selec koji je bio plavio, ali to je već neke stvari su poduzete. Znači Šibička ulica gore napravljen je, kanali su zatvoreni, sad to je sve sastavni dio tog rješavanja problema. Napravljena hidrološka analiza, tako da projekat već postoji i nadamo se da će to skoro ići u realizaciju. Recimo i ove godine je napravljeno, Šibička ulica je dobila nogostup, sa druge strane ide cijevi u grabu, zatvaranje grabe. Ima još sitnih tih komunalnih stvari koje se napravilo. Perić je istaknuo da je, iako uvijek može bolje, mjesni odbor zadovoljan ulaganjima u Šibice, a gradonačelnik je dodao da grad želi ravnomjeran razvoj svih njegovih dijelova, te da će se u proračunu za sljedeću godinu, koji se donosi za mjesec dana, naći mjesta za mnoge potrebe stanovnika Šibica.
Danas će na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Povremena kiša padat će uglavnom navečer i u noći na četvrtak. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka od 22 do 24 stupnja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Gledajte nas ponovno danas u 17:30. Do tada, lijep pozdrav!